Dragi moji pratitelji, dobro mi došli u kanal Kornelija priče. Slijedi priča Varadinove bijele hlače. Nekada davno na selu živio je jedan mladi čovjek koji je prvi u selu kupio nove bijele hlače od finog, tankog materijala, pa se je on danima prešetavao po selu da ga svi vide. I cijelo selo je brujalo. Varadin je kupio bijele hlače. Za tjedan dana Varadin odnese svoje bijele hlače baki na pranje. Baka je namočila njegove hlače u lužinu i otišla u polje okapat krumpire. Kada se je baka vratila iz polja, hlača više nije bilo. Te baka u nevjerici promješa kuhačom po loncu i začuje glas svog unuka. Bako, a gdje su moje hlače? Pa ugleda baku kako kuhačom struže po dnu lonca, a na površinu ispliva tek pokoja bijela krpica. Do sljedećeg susreta. Bok!